Ne, Branko Vodić je išao u mirovinu, a ne sad neko drugi uvode. Da ipak obilježimo neći vaš dolazak, mali jedan skromni poklon, da se sjetite našeg vina i isto tako naših povijesnih. Bio se i časti se staramo, ne smo imali velika jedna mala. Padrilje, spomena. Dobro, evo, hvala vašim predsjednicima, oni su se stvarno ovdje uživjeli. Evo, dođeš poslušati svojim prijateljima. I sjetit ćete se sigurno nas, ali imaju još nešto čega se sjećam. Ovo kaže što si stari dosire, evo, pa i za njega ne mogu zaboraviti ove godine. Kako bi mi došli u Dalmaciju, do Splita oko Kaštela, tu neke, evo nama, Miro na pomoći.